Poštovani gledatelji, dobro večer. Ja sam Nina Kljenak, a vi gledate Dnevnik N1 televizije. Vijest dana. Ponovno uhićen Zdravko Mamić i još 5 osoba, među kojima i njegov sin Mario. Tereti ih se da su iz Dinama izvukli oko 80 milijuna kuna putem transfera igrača. A u Dnevniku pogledajte još i ovo. Više od 50.000 ljudi u koloni sjećanja odalo počast žrtvama Vukovara. Potjera za teroristima se nastavlja. 2 ubijenih, 7 uhićenih u akciji francuske policije. Tomislav Horvatinčić kriv za smrt 2 Italijana u pomorskoj nesreći, no osuđen uvjetno na 1 godinu i 8 mjeseci zatvora. Nisu poželjni ni preko Atlantika. Od 50 američkih saveznih država, 31 guverner ne želi primiti izbjeglice. Zdravko Mamić ponovno je uhićen. Jutros je po izvršnog predsjednika Dinama došla policija jer se sumnja da je uz sina Marija, izvršnog direktora HNS-a Damira Vrbanovića i još 3 osobe iz Dinama u razdoblju od 11 godina preko transfera igrača izvukao 80 milijuna kuna. Pretres vile Zdravka Mamića djelatnici policijskog USKOK-a počeli su rano ujutro. Mamićeva odvjetnica Jadranka Sloković ne želi reći za što ga ponovno terete. Gdje je sad Zdravko Mamić? Doviđenja. N1 doznaje da se izvršnog predsjednika Dinama sumnjiči da je uz još 5 osoba u periodu od 2004. do 2015. iz kluba izvukao oko 80 milijuna kuna preko transfera igrača. Glavni ravnatelj policije o detaljima uhićenja ne želi. Evo, mogu sam potvrditi da je 6 osoba uhićeno, da u tijeku su pretrage domova, a sve ostalo što se tiče informacija možete dobiti u DORH-u, odnosno USKOK-u, jer je to uskočki predmet. Dobro, možete li nam reći barem kaznena djela za kojih se terete? Pa, porezne prijevare. Pretresale su se i prostorije Dinama Hrvatskog nogometnog saveza, menadžerska agencija Mamić Sport Agency. Uz Mamića uhićen je njegov sin Mario, ali i izvršni predsjednik HNS-a Damir Vrbanović. Policajci u civilu po njega su došli u zračnu luku Zagreb. S reprezentacijom vratio se iz Rusije. Kolege iz HNS-a od kamera su uglavnom bježale, a izbornik reprezentacije nervozno odbio odgovarati na pitanje o uhićenju. Ma to je neko pametnije pitanje. Pa jeste razgovarali s gospodinom Vrbanovićem sada? Ovo je politički cirkus na današnji dan, kad je sve što se događalo u Vukovaru, svi će zaboraviti. Danas je najvažnije... Ozbiljna se djela stavljaju na teret. A ozbiljna djela se mogla staviti jučer i sutra i prije mjeseca dana. Pa već se stavila u 7. mjesecu. Ovo je druga potpuno vrsta optužnica. I to ponovo su ključni ljudi hrvatskog nogometa u pritvoru. Ponovo je politika ključna, nažalost. Vrbanovićev odvjetnik tijekom dana za N1 je rekao da još nije upoznat za što se tereti njegovog klijenta, no smatra da u istražni zatvor ne može. Ne postoji nikakva mogućnost da oni ponovo odrede rješenje o istražnom zatvoru, zato što gospodin Vrbanović egzistira rješenje o istražnom zatvoru koje je zamijenjeno jamstvom. U srpnju je naime s braćom Zoranom i Zdravkom Mamićem bio uhićen i 2 tjedna u Remetincu. Tada ih je USKOK osumnjičio za malverzacije na teret Dinama i državnog proračuna teške 130 milijuna kuna, pa sada one prelaze 210 milijuna. Sve će to Zdravko Mamić i ostali morati objasniti pred istražiteljima, baš kao što je nejasno zašto se financijski direktor Dinama pred novinarima provozao s maskom iz horror filma Vrisak. Katarina Brečić, N1 Zagreb. A ispred sjedišta USKOK-a u Gajevoj u Zagrebu je naša reporterka Tina Kosor-Giljević, koja od jutra prati ovaj slučaj. Tina, koje su zadnje informacije, kakva je procedura, što se očekuje večeras? Prije otprilike pola sata u policijskom kombiju ovdje u prostorije USKOK-a u Gajevoj dovezen je Zdravko Mamić. Iza njega, nešto par minuta samo iza njega, stigla je i njegova odvjetnica Jadranka Sloković. Međutim, ona nije htjela davati izjave novinarima, samo je prošla i rekla vi znate i više od mene. Mamić je ovdje dovezen nakon što je ispitan u prostorijama PNUSKOK-a na Oranicama. Ranije je bio prisutan pri pretresima i službenih prostorija u Dinamu i jutro se je bio obavljen i pretres njegove kuće. Očekuje se da će se ovdje u prostorije USKOK-a dovesti i ostali uhićenici
Naime, ovdje će oni biti ispitani i nakon toga, ukoliko se bude tražio istražni zatvor, vjerovatno će prenoćiti opet na oranicama, prostorijama PNUSKOK-a, a tek ujutro ćemo vidjeti hoće li se tražiti istražni zatvor. Naime, u tom slučaju će se oni naći pred sucem na Županijskom sudu u Zagrebu i sudac će tada odlučiti hoće li doista biti opet istražnog zatvora. S obzirom da je i Mamić, ali i Vrbanović, oni su već na slobodi na slobodi uz jamčevinu još od srpnja kada su bili također uhićeni, tada su platili jamčevinu, međutim vidjet ćemo što će sada biti nakon ovog slučaja. Tina, koliko se ovaj slučaj razlikuje od uhićenja Mamića u srpnju ove godine? Teško je reći zato što još uvijek nema nikakvih službenih informacija o kojim je dijelima riječ. USKOK još uvijek nije dao službeno priopćenje. Međutim, prema neslužbenim informacijama saznaje se da ovo nije riječ o proširenju one istrage iz srpnja, već da je ovo sasvim nova istraga. Riječ je, kao što smo već čuli, o tome da se sumnja da su putem transfera igrača upravo preko ove agencije Mamić Sport Agency, da su se vršili transferi navijača i igrača i da na taj način se utajilo oko 80 milijuna kuna. Slično je bilo i u srpnju kada je uhićen i Zdravko Mamić i Zoran Mamić, ali Damir Vrbanović sada nije među uhićenicima Zoran Mamić, ali jeste sin Zdravka Mamića, Mario Mamić. On je do otprilike do 5 sati poslije podne bio još u prostorijama agencije Mamić Sport Agency. Tamo se vršio pretres. Pretpostavljamo da je nakon toga i on dovezen u prostorije PNUSKOK-a, a kao i njegov otac trebao bi nakon toga biti dovezen ovdje također u prostorije USKOK-a gdje bi trebao biti ispitan. Tina Kosor Giljević izvijestila je o uhićenju Zdravka Mamića. Vukovar se danas još jednom prisjetio dana kada su nakon gotovo tromjesečne opsade u gradu ušli pripadnici JNA i srpskih paravojnih postrojbi, počinivši pritom brojne zločine. Grad su sravnili gotovo do temelja. I nakon 24 godine ostali su nekažnjeni brojni kreatori vukovarskog ratnog pakla. Vanja Kranic. Svatko u svojim mislima i sjećanjima. Oko 50 tisuća ljudi iz cijele Hrvatske i 24 godine nakon pada grada heroja koračalo je putem sjećanja. Izmješanih osjećaja, ponosa i tuge kolonu je predvodila Udruga djece poginulih i nestalih u Domovinskom ratu i čuvena vukovarska 204. brigada. Najveća čast, najveća moguća čast u celom svijetu. Na 5,5 km dug put od Vukovarske bolnice do memorijalnog groblja postavljen je i 210 metara dug natpis imenima i prezimenima 1145 branitelja stradalih u ratu. Nikada, to kažu obitelji, nije lako vidjeti. Inače ti dani, možda kako je, strašno. Popijemo tableta i za tlak i za srce sam da. Mnogi još ne znaju sudbinu svojih najmilijih, još ih traže. Godine prolaze, ali ne i bol. Mnogima je, kažu, samo sve teže. Ponosno osjećam, jer sinovi su ipak dali za našu Hrvatsku. Jer to je život. Bili su branitelji. Tako da je jako je teško. Glas njegova oca simbol je otpora grada Vukovara koji je 87 dana odoljevao okupaciji. Teško je, teško je. Sjetite se odsutnih prijatelja. Crvene ruže polagale su se ne samo na grobove branitelja, već i podno 938 bijelih mramornih križeva koji simboliziraju broj ekshumiranih žrtava s toga mjesta. Oko 4000 poginulih na vukovarskom području, stotine nestalih. Hrvatska još nema službene cjelovite podatke, kaže posljednji zapovjednik obrane Vukovara. Ali ono ključno, mi još uvijek ne znamo ni scenariju Ovčare. Ovčara je data u nadležnost Srbije. Hrvatsko državno odvjetništvo još uvijek ne radi svoj posao koji bi moralo raditi. Mi još uvijek, znači, tražimo te ljude. Tražimo rekonstrukciju na koji način su pobijeni i tražimo odgovornost za one zločince koji su počinili te zločine. Nakon posljednje dvije godine kada se kolona razdvajala i vladala politička napetost, ove godine državni je vrh koračao zajedno u jednoj koloni. Evo vidite, tako je moglo biti prije. Vukovar ne zaslužuje ništa nego ovako nešto. Nema tu podjela, ne smije biti podjela. Oni koji inzistiraju na podjelama ovdje nisu dobro došli. Ovdje smo jedinstveni u tom osjećaju ljubavi prema žrtvama. Politika je bila u drugom planu. Bio je ta dan kakav je uvijek trebao biti. Dan kojim Hrvatska odaje počast gradu heroju i žrtvama koje je podnio. Vanja Kranic, N1 Vukovar.
Idemo sad uživo u Vukovar gdje je naš reporter Antonio Zavada. Antonio, čini se da je ove godine politika bila u drugom planu. Kako to tumačiš? Definitivno politika je ove godine ostala u drugom planu. Vjerojatno je odgovor jednostavan. Izbori su prošli, kampanja je prošla, sve one teške riječi su iza nas. Sada traje onaj konkretni pregovor između SDP-a, MOST-a i HDZ-a. Tako da nema smisla da itko dobiva ili gubi političke poene ovdje na vukovarskim problemima. Tako zapravo cijeli dana kolona je bila jedinstvena iza onih povijesnih postrojbi. Koračala je prvo predsjednica Republike koja, moramo reći, gotovo svugdje gdje se pojavila bila dočekana pljeskom. Iza nje u društvu Predraga Matića i Bojana Glavaševića šetao je dobro raspoloženi premijer. Treba reći kako niti premijer Milanović, niti predsjednica Grabar Kitarović nisu davali izjave. To se tumači tako da jednostavno nisu htjeli dodatno politizirati cijelu današnju kolonu sjećanja. Sve je prošlo nekako u najboljem redu, sve do memorialnog groblja, nakon što su službene delegacije položile vijence. Nakon što je službeni program bio gotov, izaslanstvo vlade napustilo je sam prostor, nakon čega je došlo do nekoliko pojedinačnih zvižduka prema Zoranu Milanoviću, nekoliko uvreda prema Bojanu Glavaševiću, međutim oni sami kažu da je to sve ostalo na pojedinačnoj razini, tako da bi bilo šteta da se cijela ova kolona svede samo na te manje i kažemo pojedinačne incidente. Antonio, u Vukovaru i okolici obilježavanje tragedije nastavlja se i idućih dana. Danas dan zapravo nisu završena sva ova stradanja. Sutra se nastavlja obilježavanje još jednom kolonom sjećanja u Borovom naselju. Tamo su borbe trajale još jedan dan kasnije. Na sutrašnji dan tamo je poginulo 51 osoba. Također će počast biti dana i žrtvama masovne grobnice na farmi Lovas. A sve završava u petak u koncentracijskom logoru Vele Promet, te naravno na Ovčari, gdje je dovedeno medicinsko osoblje bolnice Vukovar, te ranjeni branitelji i civiljenih 261. 200 tijela je pronađeno, međutim sudbina njih 61 i dalje nije poznata. Antonio Zavada izvijestio iz Vukovara. A oko 30 aktivista nevladinih organizacija Žene u crnom i Helsinški odbor za ljudska prava u centru Beograda u tišini i crnini obilježili su obljetnicu pada Vukovara. Aktivisti su razvili transparentne odgovorne žene za mir, pravda, nikada nećemo zaboraviti zločine u Vukovaru. A na pločniku su solju ispisali simboličan naslov. Skup je osiguravao pojačan broj policijskih snaga. Vukovar je simbol ubijanja grada i ljudi i mi ovom prilikom također zahtevamo odgovornost na mnoštvo nivoa, prvenstveno svega države Srbije i Vojske Srbije koja mora da otvori arhive. Pre svega da se podsjeti na nešto što je ovdje zakupano i na neki način zaboravljeno. Međutim, rat još uvijek traje, ne samo preko rata za interpretaciju onoga što je bilo, već tu ima konkretnih posljedica koje se tiču nestalih, ranjenih. Ostanite s nama i pogledajte još i ovo. Tomislav Horvatinčić kriv za smrt dvoje Italijana u pomorskoj nesreći, no osuđen uvjetno na godinu i 8 mjeseci zatvora. Francuske vlasti identificirale su svih 130 žrtava terorističkog napada u Parizu. No strah diljem Europe i dalje je primjetan. Zbog sumnjive prtljage evakuiran je terminal u zračnoj luci u Kopenhagenu. Rusija je podigla razinu sigurnosti, a Turska je uhitila 8 navodnih pripadnika Islamske države na putu za Njemačku. Prava drama rano jutros ipak se odvijala u Parizu. Elvir Mešanović. Nova pucnjava u Parizu. Ovog puta francuska policija prva je krenula u akciju. Pariz je ličio na ratnu zonu. Građani ponovno u panici i strahu. Saznao sam da se ljudi koji se nalaze u mojem stanu skrivaju. Nisam znao da su teroristi. Netko me zamolio za uslugu pa sam to učinio. Tražili su da udomim dvoje ljudi na 3 dana i učinio sam to. To je normalno. Ne znam od kud su došli niti išta drugo. Mislite da bih to učinio da sam znao? Otišla sam iz prijateljevog stana i nedugo zatim na ulici sam čula pucnjive, a pucalo se i kroz prozore.
Prototeroristička akcija odvila se u pariškoj četvrti Saint-Denis, gdje živi brojna useljenička zajednica. Probudile su me detonacije. Dim je bio posvuda, čule su se eksplozije, stigli su i helikopteri. Vidio sam ranjene policajce. Uhićeni su samo mladi ljudi. Interventne jedinice krenule se u lov na belgijskog džihadistu kojeg terete za krvave napade u Parizu. Od 4 sata ujutro francuske specijalne jedinice provodile su operaciju kako bi neutralizirali teroriste. 7 osoba je uhićeno, a 2 poginulo, među kojima i žena s eksplozivom. Iako je policija nakon akcije objavila da su teroristi neutralizirani, među uhićenima nije trenutno najtraženiji bjegunac, Abdelhamid Abod. U tijeku istrage učinili smo puno toga što nam je omogućilo da kroz telefonske kontakte, nadzor i izjave svjedoka dobijemo elemente koji su nas naveli na trag da se Abod nalazi u stanu u Saint-Denis. Na internetu je objavljen video u kojem navodno upravo Abod poziva na džihad. Holand je pak sazvao hitan sastanak s francuskim gradonačelnicima. Traži jedinstvo i još jednom najavljuje nemilosrdan rat. Dok razgovaram s vama, osobito rizična i teška policijska operacija privedena je kraju. Cilj je bio sinoć neutralizirati teroriste koji su bili smješteni u Saint-Denis, a povezani su s onima koji su počinili napade i zločine protiv Boga u petak navečer. Ratnu psihozu osjećaju i građani Pariza, koji svakodnevno žive u strahu od novih napada. Elvir Mešanović, N1. Idem uživo u Saint-Denis gdje se odvijala ova akcija. Tamo je naš reporter Branislav Šovljanski. Branislave, traje li još uvijek policijska akcija u Saint-Denisu? Ne, Nina, policijska akcija je završena, počela jutros u 4 sata i 20 minuta i trajala je punih 7 sati. Upravo ste čuli rezultate ove policijske akcije, dakle dvoje mrtvih, među kojima jedna žena koja se raznela eksplozivom i još jedan muškarac i 7 uhapšenih. Međutim, taj deo Saint-Denis predgrađa Pariza i dalje je zatvoren i dalje traje uviđaj, pošto je tokom razmene vatre specijalnih jedinica francuske policije sa teroristima zaista zgrada u kojoj su se oni nalazili stan teško oštećen. Najdalje što smo mogli da priđemo je na nekih 150-200 metara daleko od te zgrade gde su se oni krili na trećem spratu. U međuvremenu je stigla informacija o 130. žrtvi ovog terorističkog napada. U pitanju je 52-godišnji Francuz Stefan Haše, koji je zapravo ubijen zalutali metkom. On je živeo u stanu koji se nalazi iza koncertne dvorane Bataclan, gde je inače i bio najveći napad, gde je 89 ljudi ubijeno. Dakle, on je 130. žrtva, to je potvrđeno francuskoj televiziji BFM TV. Jutro su se čuli jaki pucnji i eksplozija, a ovo su rezultati. Međutim, još uvek nemamo definitivnu potvrdu informacije da je među uhapšenima Abdulhamid Abud, najtraženiji čovek i čovek koji je označen kao inspirator ovog terorističkog napada. Branislave, ima li novih detalja o vojnim akcijama koje Francuzi, kako sami kažu, namjeravaju poduzeti protiv takozvane Islamske države? Da, oni su treći dan bombardovali položaj Islamske države. Podaci koji iz Sirije dolaze govore da su francuski lovci i ruski bombarderi zajedno ubili 33 džihadista do sada u Raki, takozvanom glavnom gradu Islamske države. Francuski predsjednik najavio je široku koaliciju u kojoj će učestvovati Francuska, Rusija i Sjedinjene Američke Države, a svi željno iščekuju sastanak trojice predsjednika koji je najavljen za sljedeću nedjelju. Međutim, juče je stigla i poruka ruskog predsjednika Vladimira Putina, koji je ruskim vojnim snagama naredio da se prema Francuzima ponašaju kao prema saveznicima. Francuska je uputila nosač aviona Charles de Gaulle, koji bi trebao da podupla njihove snage i njihove kapacitete kada je u pitanju bombardovanje položaja Islamske države. Bio je ovo Branislav Šovljanski uživo iz Pariza. Amnesty International u svojem posljednjem izvješću upozorava. Stvara se tvrđava Europa. Europska unija zatvara vrata izbjeglicama kojima je prema svim međunarodnim konvencijama dužna pomoći. Od 19 milijuna izbjeglica, njih 4 milijuna su iz Sirije. Ivan Hrstić.
U ovom trenutku širom svijeta je preko 60 milijuna ljudi izvan svojih domova. 19 milijuna njih protjerani su ili pobjegli iz svojih domovina, 4 milijuna samo iz Sirije. U trenutku kad Europa treba otvoriti sigurnije rute za izbjeglice, ona se sve čvršće zatvara. Iako je dvojbeno koliki su stvarni efekti, upozorava Amnesty International. U rujnu 2015. zabilježeno je čak pola milijuna nelegalnih ulazaka u EU, gotovo dvostruko više nego u cijeloj 2014. Jasno je, ograde ne mogu zaustaviti neto priljeve izbjeglica u Europu. Mogu ga privremeno smanjiti na onim mjestima gdje su postavljene. No čemu stvarno služe ograde? Uz političke efekte, prvenstveno preusmjeravanju izbjeglica na druge rute, koje su često mnogo opasnije, te stvaraju još više problema i za zemlje kroz koje prolaze. 90% njih došlo je preko mora, a čak 3500 prilikom toga je izgubilo život. Svejedno, bez obzira na povećane opasnosti, nastavit će dolaziti sve dok očekuju da će njihov život biti značajno bolji nego u zemljama iz kojih ili preko kojih dolaze. Prelazit će još dulje i opasnije puteve, te biti još ovisniji o krijumčarima ljudi. Europske zemlje imaju pravo kontrolirati svoje granice, no sve češće krše prava koja izbjeglicama garantiraju međunarodne konvencije kojeg su potpisnice. Amnesty traži od Brisela mjere protiv Grčke, Bugarske i Španjolske, od Mađarske da suspendira ugovor sa Srbijom, te da ne vraća migrante u Srbiju sve dok ta država ne pokaže poštovanje za njihova ljudska prava. Izvješće se u prvom redu odnosi na izbjeglice, a ne na ekonomske migrante, koji su itekako otežali ispravnu reakciju država EU prema izbjeglicama. Od vlada traži da u sljedeće dvije godine osiguraju 300.000 mjesta za najugroženije izbjeglice. Situaciju naravno dodatno kompliciraju napadi u Francuskoj, te dokazi da su možda neki od terorista došli skriveni među izbjeglicama. Jasno je da najveći dio imigranata dolazi baš iz zemalja u kojima je najviše terorističkih napada, što naravno zvoni na uzbunu u trenutku kad i Francuska objavljuje rat terorizmu. Jasno je da će cijenu platiti građanske slobode Evropljana, ali i izbjeglice, kojima će biti uskraćena pomoć koja im je nužna. Pogled na krivulju terorističkih napada u zapadnoj Europi ipak daje povijesnu perspektivu koja pokazuje da je sasvim domaći evropski terorizam iz 70-ih po svojoj ubojitosti još nije nadmašen. No kao što su pojave poput crvenih brigada postupno nestale padom željezne zavjese, ETA i IRA jačanjem perspektive Ujedinjene Europe, tako se i bliskoistočni terorizam može riješiti jedino rješavanjem budućnosti Bliskog istoka. Trebalo bi biti jasno, za ovaj napad nisu odgovorni oni koji ovih dana bježe preko granica u Europu. Dapače, kristalno je jasno da su za taj napad odgovorni upravo oni od kojih ti ljudi bježe. Od početka izbjegličke krize sada se drži po strani. Predsjednik Barack Obama još je ranije najavio da će primiti 10.000 izbjeglica, no mnogi to smatraju upitnim s obzirom da se radi o zemlji koja je bila i još jest umješana u događaja na Bliskom istoku, kao i o činjenici da broji 300 milijuna stanovnika. No nakon napada u Parizu zavladala je prava histerija. 31 od 50 saveznih država izjasnila se da izbjeglice ne žele. Skromni dvosobni stan u američkom Sakramentu postao je sigurno utočište za obitelj sirijskih izbjeglica. Tamo više nema uvjeta za siguran život. Na ulicama se svakodnevno može vidjeti oružje. Nasilje je na svakom kutku. Svjedočili smo stvarima koje je teško objasniti. Šetali smo ulicama i odjednom su nekoga upucali i pao je mrtav ispred nas. Mohamed je izumitelj koji je zaštitio već 3 svoja patenta. Cilj mu je naučiti engleski, a Sjedinjene Države ispunjavaju ga optimizmom. Ovo je predivna civilizirana zemlja. No i onako mlaka spremnost na prihvat sirijskih izbjeglica u SAD-u splasnula je nakon terorističkih napada u Parizu. 31 guverner, od kojih su svi osim jednog republikanci, protivi se Obaminom planu za prihvat 10.000 izbjeglica. Sedmero je spremno na prihvat, dok se ostali nisu izjasnili. Our nation has always been welcoming. Naša zemlja je uvijek iskazivala dobrodošlicu, no ne smijemo dopustiti teroristima da iskoriste naše suosjećanje. Ovo je trenutak kad je bitnije da smo sigurni nego da nam je žao. Mislimo da je razumno i odgovorno da privremeno zaustavimo ovaj program za izbjeglice kako bi utvrdili da među njima nema ubačenih terorista. Ako postoji najmanji rizik da ljudi koji dolaze iz Sirije nisu ono za što se predstavljaju, ne smijemo riskirati. Obama je protivljenje guvernera nazvao uvredljivim i u opreci sa američkim vrijednostima. We are not well served
Ako se prepuštamo strahu i panici, nismo dobro odgovorili na teroristički napad. Ne možemo donijeti dobre odluke ako su one temeljene na histeriji i preuveličavanju opasnosti. Iz Vijeća američko-islamskih odnosa kažu da su izjave guvernera pokazatelji sve veće islamofobije među mnogima u SAD-u. Mislim da bi ispravan odgovor bio jačanje sigurnosne provjere, tako da mogu biti dobro provjereni prije nego se otpiše jedna cijela skupina ljudi koja bježi od Asada i takozvane islamske države. SAD kao predvodnik koalicije u borbi protiv takozvane islamske države primio je do sad 1700 izbjeglica, a ako se blokira Obamin plan, brojke se ne bi značajnije povećale. Mirna Brekalo, N1. Završeno je suđenje tajkunu Tomislavu Horvatinčiću koji je svojim gliserom usmrtio dvoje talijanskih turista. Kriv je, ali ne ide u zatvor. Osuđen je uvjetno na 20 mjeseci. Detalje zna naša reporterka Jelena Tešija koja je u Šibeniku. Jelena, kako je sudac objasnio ovakvu presudu? Sutkinja Maja Šupe za početak je navela kako je sam Horvatinčić u nekoliko navrata za vrijeme svog svjedočenja naveo kako je jedrilicu talijanskih nautičara vidio na vrijeme. Također je poduzetnikovo ponašanje, odnosno glisiranje, velikom brzinom od čak 29 čvorova nazvala lakomislenim jer je tada bio svjestan da to može izazvati teške posljedice, ugrozio je prometnu sigurnost. Komentirajući navod obrane kako je Horvatinčić netom prije nesreće imao glavobolju i kako imaju blackout, naveli su kako je toga trebao biti svjestan i prije nego je krenuo, odnosno kako je trebao biti svjestan posljedica koje to može izazvati. Kao olakotne okolnosti ovoj presudi navedene su izraženo žaljenje, spremnost da se plati odšteta, činjenica da Tomislav Horvatinčić do sad nije bio osuđivan i da ima zdravstvene probleme. Kako su na presudu reagirali odvjetništvo, državno odvjetništvo i tužiteljstvo te obrana, pogledajmo u prilogu. Nakon gotovo 4 godine suđenja, nepravomoćna presuda za pomorsku nesreću u Primoštenskom akvatoriju, u kojoj je 16. kolovoza 2011. poginulo dvoje talijanskih nautičara, konačno je donesena. Optuženi Tomo Horvatinčić sa podacima kao u spisu krivje. Određena mu je uvjetna kazna zatvora od 1 godinu i 8 mjeseci uz rok kušnje od 3 godine. Također mora platiti nešto više od 167 tisuća kuna sudskih troškova. Horvatinčić je kaznu mirno dočekao. Još jedan put izražavam žaljenje za ovu nesreću i sućut djeci poginulih i stojim na raspolaganju da koliko toliko se ublaži ova nesreća sa jednim našim dogovorom prije civilnog suda. Obitelj poginulih talijanskih državljana nije došla na izricanje presude, a prvi put ni njihov opunomoćenik, odvjetnik Frangeš. Frangeš također presudu nije želio niti komentirati. DORH je međutim najavio žalbu. Razočarana sam ovakvom presudom, podnijet ćemo žalbu, to je sasvim sigurno i to je sve što mogu sad u ovoj fazi reći. Sud je djelo ocijenio kao blaže, kao djelo počinjeno iz nehaja, s čim se mi nikako ne slažemo. Mi smo tužili okrivljenog da je djelo počinio iz namjere. Žalbu na presudu najavila je i obrana. I mi ćemo se sasvim sigurno žaliti na ovu presudu, jer smatramo da se posljedica ovog prometnog udesa, pomorskog udesa, nikako ne može stavljati u krivnju optuženika. Svi, apsolutno svi vještaci koji su angažirani u ovom postupku kažu da je neposredni uzrok udesa ponašanje talijanske jedrilice. Tražit će, kažu, oslobađajuću presudu. Ostajemo kod toga da je trebala biti donesena oslobađajuća presuda. Kazna s obzirom na obrazloženje suda, s obzirom na prekvalifikaciju i zapriječenu kaznu za ovo djelo za koje je proglašen krivim, ja mislim da je primjerena. Rok za žalbu na ovu nepravomoćnu presudu je 15 dana od njezina donošenja i o njoj odlučuje Županijski sud. Na Trgovačkom sudu u Splitu u tijeku je pak postupak u kojem je tvrtka Tomislava Horvatinčića tražila 250 tisuća eura odštete od obitelji talijanskih nautičara stradalih u ovoj pomorskoj nesreći kod Primoštena. Kako je riječ o tragediji iz nehaja, ali ne dovodi u pitanje da se tragedija dogodila. Ukoliko ponovi kazneno djelo u roku od 3 godine, Tomislav Horvatinčić morat će u zatvor, a ovom presudom nije mu zabranjeno upravljanje brodom. Jelena Tešija javila se iz Šibenika. Spektakularni automobil koje James Bond vozi u svom novom filmu bit će izložen u Londonu. Bond u pokretu, izložba automobila koje je vozio tajni agent 007, održat će se u Londonskom filmskom muzeju.
Za Jamesa Bonda, ocjenjuje BBC, automobil nije samo oruđe u tajnoj službi njenog visočanstva, već odraz osobnog stila. Došli smo i do vremenske prognoze koju je pripremio Dorijan Ribarić. Prijatelj vremenske prognoze, Alfa Aktiv. Dobro večer. U sjeverozapadnoj struji preko naših krajeva premješta se na oblaka, no uglavnom bez oborina. Tek nešto povremene i slabe kiše bilo je na širem riječkom području i sjeveru Iste, gdje se tmurno vrijeme uz niske oblake zadržavalo i veći dio dana. Zonalna struja nad srednjom Europom tako odvaja hladniji zrak na sjeveru od toplijeg na jugu gdje se i mi nalazimo, barem do subote. I tijekom iduće noći, slično kao i danas, oblaci će se zadržavati na većem dijelu sjevernog Jadrana gdje bi mogla pasti i koja kap kiše. Ujutro je moguća magla, češće po kotlinama i uz obale rijeka i jezera, Posavine, središnje i gorske Hrvatske, ali i unutrašnjosti Istre i Dalmacije te ponegdje na moru. Oblaci će sutra zahvaćati i gorje i dio južnog Jadrana. Moguća je slaba kiša ili rosulja, najizglednija na Kvarneru. U ostalim krajevima, barem djelomice, no uglavnom pretežno sunčano. Vjetar unutrašnjosti slab, tek ponegdje u gorju i sjeverozapadnoj Hrvatskoj, umjeren jugozapadni. Na Jadranu slično, no zapuhat će i jugo. Najniže temperature iduće noći u unutrašnjosti uglavnom između 1 i 6, a na moru između 9 i 12 stupnjeva. Najviše dnevne temperature slične ili na zapadu malo niže nego danas, uglavnom između 15 i 19 stupnjeva. U petak promjena vremena. Postupno će se naoblačiti, a uglavnom u gorskim područjima i sjevernom Jadranu s mjestimičnom kišom. Već u noći na subotu na moru očekujemo grmljavinu i mjestimice obilnije pljuskove, a zapuhat će jako i olujno jugo te oštro. U drugom dijelu dana uz osjetan pad temperatura uglavnom u gorskim područjima bit će i susnježice i snijega. Oborine će biti izraženije u Gorskom kotaru i Lici, a zbog još uvijek toplog tla snježne pahulje se vrlo vjerojatno neće hvatati za tlo nizinskih krajeva. Ta promjena bi, kako se čini, trebala biti kratkotrajnija, pa od nedjelje poslijepodne postupno razvedravanje, no ne i sasvim stabilno. Ostaće hladnoća, jaka bura te sjeveroistočnjak. Toliko o vremenu, ugodan vam nastavak večeri. Prijatelj vremenske prognoze, Alfa Aktiv. Gledali ste Dnevnik N1 televizije, sve vijesti pratite i na našem portalu, a u 20 sati pogledajte posebnu emisiju posvećenu Danu sjećanja na žrtve Vukovara. Gost Tihomira Ladišića je Predrag Matić. U 22 sata gledajte Dnevnik sa Sandrom Križanec. Hvala na pozornosti i do sutra. Doviđenja.